SDP je poslijepodne priopćio da je Kovač napustio stranku, a nama se u studiju pridružio potpredsjednik SDP-a Siniša Hajdaš Dončić. Dobrodošli. Hvala lijepo. Dobar dan. Gospodine Hajdaš Dončiću, zašto tek sada, zašto niste se Kovača jednostavno riješili, odnosno isključili ga iz stranke kada je ova cijela afera i počela? Kada je počela ova afera, dakle, mi smo ga suspendirali, pošto do današnjeg dana njemu nije podignuta optužnica. Danas kad mu je podignuta optužnica, dakle, Stjepan Kovač više nije član stranke ni član kluba. Dakle, mislim da smo postupili apsolutno normalno i apsolutno moralno. Da, ali ono što je činjenica, od sredine 2020. kada je dakle postao zastupnik do kraja prošle godine, imao je jednu jedinu repliku. Cijelo to vrijeme primao je i plaću, visoku saborsku plaću, čak i ovu famoznu naknadu za odvojen život. Zašto ste to tolerirali? Ne možemo mi na to utjecati. Zašto? Zato jer svaki saborski zastupnik je u principu autonoman. Dakle, ne postoje nijedan instrument, nijednoj političkoj stranci, da mi nekog možemo prisiliti da dolazi ili ne dolazi u Sabor. Dakle, jeste li mu možda vi to instruirali da tako radi? Ne, dakle, mi smo razgovarali s njim, on je odlučio da neće dolaziti dok trenutka dok mu se ne pokrene ili ne pokrene postupak. Sada se postupak pokrenuo, nismo mogli ništa. Dakle, ja ponavljam još jedno, dakle, nema ni jedno... Mogli ste ga izbaciti iz kluba zastupnika? Pa, on danas nije član kluba zastupnika. Danas. Dakle, da, danas. Ključna je riječ danas, da mislim da se svađam s vama. Ja ponavljam, do danas čovjek, protiv čovjeka nije pokrenut postupak. Danas je pokrenut postupak, dakle, od strane USKOK-a. Vidjet ćemo da li će to sud prihvatiti. Od danas on nije član stranke, nije ni član kluba. Ono što je on napravio, zapravo je ono smiješno generalno. Ako gledamo milijarde kuna, milijone kuna koje se izvlače iz Hrvatske. Ovo da se nalazimo u osnovnoj školi, treba ga dobro iščuškat, uzeti deku, čebovat i reći mu jednu poluvulgarnu riječ koju neću ovdje reći. Kak je to glavno na to? Dobro, s druge strane, licemjerno, svaki put kada se neki HDZ-ovac nađe s rukama u pekmezu, da to tako kažemo, vi zazivate ostavke, raspisivanje izbora, ovdje ne vidimo takvu reakciju. Može li se tu uopće povući paralelu? Ne možemo povući paralelu. Dakle, HDZ je pravomoćno osuđena organizacija. Koliko se ja dobro sjećam, a sjećamo se svi. Dakle, ovdje se radi o nekakvim izoliranim slučajevima i ponavljam, dakle, Kovač, koliko vidimo, nije ni šukro. Dakle, on se ponašao kao malo dijete u vrtiću. Ma da, ali, citirat ću vam što je rekao. Rekao je da nije bio aktivan zbog puno problema oko USKOK-a. U Saboru, gdje prima plaću, gdje je u vašem ali klubu. Ne mogu vam to tumačiti, ne znam što je čovjek mislio po tim. Dakle, malo je to blesavo, ja se slažem. Dakle, jedno što ali to možemo... nije element da isključite takvog nekoga onda iz svojih redova. Danas baš zbog toga. Ali vi kao da relativizirate kazneno djelo. Ne, ja direlativiziram. Pa u onom što ste malo prije govorili. A kaj sam rekao malo prije? Pa govore se da mu treba dati čušku, pa to ste rekli, to je vaš citat. Čekaj. Pa naravno da bi ja dal čušku za to što je napravio, pa to je smiješno kad je napravio. Da tam plaće pred nekim, kad je to smiješno vama. Pa taj dio može biti i smiješan, ali je uz to i kazneno djelo. Jer je zajedno s policajcem inscenirao cijelu priču. Tako je, ali ja bih još jedan put da budem kristalno jasan da vam kažem što je bilo. U trenutku, dakle, kada je on uhićen, dakle, prije podizanja optužnice, mi smo ga automatski suspendirali. Sada kada je optužnica od strane USKOK-a podignuta, Kovač više nije član stranke, nije niti član kluba. Mi ga ni po jednom zakonu ne možemo izbaciti iz kluba, jer je mandat od osobe koja ga je osvojila u Saboru. Ili točno? Ok, dobro, dosta o Kovaču. Ajmo sad na vašu bivšu županicu. Ona je dobila 7 godina zatvora, vidjeli smo danas, kriva je po svim točkama optužnice. Je li vas to iznenadilo? Pa, kakva je bila optužnica, zapravo i ne. Znači, prošlo je koliko već, 3-4 godine. Marina nije članica SDP-a, mislim već 8 godina. Dakle, 8 godina su se mnoge stvari promijenile i djeca su krenula u prvi razred koja su rođena u tom trenutku. Dakle, ona je bivši član i to vam zapravo govori o toleranciji SDP-a na korupciju. Da. Dakle, koja ne postoji. 7 godina, je li vas tako visoka, relativno visoka zatvorska kazna iznenadila? Pa, ne mogu to komentirati, ne znam, evo, šta da vam kažem. Dakle, djela koja su prikazana su ona ozbiljna. I vjerovatno su, ako smo to svi dobro proučili, kada se kumuliraju mora biti propisana jedna zakonska kazna, oni su se odlučili za kaznu veću od 5 godina, tako da završi u zatvoru. Evo, ona je dobila 7 godina, naravno to traje Vrhovni sud, još bit će vjerojatno žalbi i toga, ali... Proces će još uvijek trajati. Dogodilo se što se dogodilo. Gospodine Hajdašu, vidjeli smo na početku emisije iz vlade, čini se odlazi najmanje 4 ministara. Jeste li vi za izbore? Da. Mislim da je dosta vlada Andreja Plenkovića kontaminirana. Sa druge strane, vidljivo je da Andrej Plenković zapravo ne kontrolira HDZ, zato jer su mu ministri od njegovog prvog mandata bili nametnuti, pošto je on onako pao s padobranom iz Brisela. Tu ne mislim čak niš ružno.
i gdje su mu lokalne organizacije nametale određene članove koji su bili drugorazredni političari i trećerazredni ministri. I najbolje bilo za Hrvatsku zapravo da budu parlamentarni izbori. Bez obzira dakle, na ovaj trenutak. Ne, zašto? Gledajte, u Sloveniji se održavaju izbori, u Mađarskoj se održavaju izbori, u Francuskoj održavaju izbori. Za mene liberalna demokracija je demokracija najvažnija vrijednost koja postoji. Ukrajina je Ukrajina. Dakle, imamo svoje probleme. Imamo dosta ekonomskih problema, imamo nestabilno tržište plina, električne energije, imamo nestabilnu vladu i koalicijske partije njegovi zazivaju, dakle, širu rekonstrukciju, dakle, mi zazivamo izbore. Pa kom obici, kom opanci. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama.